Ivi, danas da se priprema nekakav prosvjedan se 3. ožujka i evo, nemam nikakav komentar na to. Sve političke stranke imaju pravo organizirati se onako kako misle da je najbolje za njih. Ne, ne, mi nemamo nikakve informacije. Pa vidjet ćemo šta je smisao, koja je svrha, koji je cilj. Mi smo u prosvjedu koji je bio organiziran prije 10 dana imali precizne, jasne razloge zbog kojih smo došli i znali smo što želimo uputiti građanima kao poruku. Nečije tuđe želje, interese, ne možemo niti podržavati, niti možemo biti protiv njih ukoliko ne znamo čemu se radi. Je li gospodin Beljak izišao iz vaše koalicije? Ne. Strahujete li da će izaći? Nemamo mi nikakvi strahova ni prema kome. Političke stranke, politički čelnici su ljudi koji imaju autonomno pravo donositi političke odluke. Mi imamo politički savez potpisan sa Hrvatskom seljačkom strankom i mi to poštujemo i potpuno smo uvjereni da sve ono što je u tom, toj deklaraciji političkoj potpisano, prihvatljivo i za naše kolege iz HSS-a i za kolege. Očekujete da ostane HSS u koaliciji? Pa očekujem, ne vidim nikakav razlog, niti imam bilo kakvu informaciju da ne bi ostao. Samo ako bi otišao, bi li to bilo zabijanje noža u leđa? Hipotetska pitanja, hipotetski odgovor, šta bi bilo da padne meteor na zemlju, ne znam. A nož u leđa? Ne bih ja to tako kvalificirao, niti velim. Ima bilo kakvu najavu da bi se to uspjelo nešto događalo. Samo da budemo potpuno jasni. Peđa Grbin je ovdje malo prije rekao da za idući prosvjed očekuje sudjelovanje svih onih koji su bili na prijašnjem prosvjedu. Govori se javno koji su to ciljevi, da je i dalje borba institucionalna i izvan institucionalna protiv vlade Ranislavskog rješavanja izbora. Hoćete li vi u tome sudjelovati? Vi to znate, ja to ne znam. Kad je on to rekao, ja nemam pojma. Otkud vi to znate što će biti cilj? Ja to ne znam. Ja sam prvi put to danas čuo. Dok nam netko ne kaže što smjera, ako vi nešto iz vaše redakcije organizirate što bi bilo korisno za građane ove zemlje, mi ćemo dati podršku. Mi iz redakcije? Pa ne znam, organizirate neki prosvjed, stavljamo za skupljanje humanitarne pomoći za djecu Palestinu. Podržat ćemo. Znači, podržat ćete i njih, ako su ovi ciljevi koji je u kojoj formi, u kom obliku, zašto ne? Dapače. Ja bih volio da to bude nešto što bi bilo korisno za demokraciju, za ljude, za građane. Evo, kako ne, principijalno, nemam nikakav problem.